Dobroveče, dragi gledatelji. Pred vama su informativne minute u programu Osječke televizije. Evo što donosimo u dnevniku. Međunarodni dan žena obilježen i u Hrvatskoj. Hrvatice i dalje bez rukovodećih pozicija, slabije plaćene i nezaštićene od nasilnika. Simbolično, na dan žena 11 predavačica predstavilo konferenciju koja se bavi najnovijim tehnologijama i istraživanjima. Nakon besplatnog ljetovanja, 300 vukovarskih mališana branitelji iz Korčule novom donacijom pomogli vukovarskim kolegama. Međunarodni dan žena obilježava se u svijetu već više od 100 godina, slaveći hrabrost i odlučnost žena koje su imale osobitu ulogu u povijesti svojih zemalja i zajednica, te poziva na promjene koje će osnažiti ženska prava. Od 1857. kada su tekstilne radnice prosvjedovale tražeći veće plaće, žene su ostvarile neka od prava, no ravnopravnost je još uvijek preteška riječ kada se govori o položaju muškaraca i žena. Kraće radno vrijeme, pravo na glasovanje na izborima, pravo na javne istupe i izražavanje mišljenja. Neka su od prava koja su žene uspjele ostvariti od prvog velikog prosvjeda prije više od 150 godina. No, nažalost, žene koje žele ostvariti poslovnu karijeru jako dobro znaju da su brojni stereotipi i dalje ograničavajući faktori. Da se od vas očekuje da vi imate sjajne rezultate, a potrebno je da uložite znatno više napora jer se konstantno morate dokazivati u odnosu na muško okruženje u kojem jeste. I s druge strane imate dom, obitelj i sve druge vaše životne uloge u kojim se također od vas očekuje da budete i dobra majka, i dobra supruga, i dobra domaćica itd. I to dokazuje da i dalje živimo u svijetu koji kroje muškarci, a usudite li se kao žena zakoračiti primjerice u nogometne vode, što je naša sugovornica učinila, situacija postaje dodatno teška. Otkriva nam kako nije imala neugodnih iskustava, ali nelagodnih da. Slažem se da je doći u jednu sredinu u kojoj postoje očekivanja da vama tu nije mjesto, nezgodno, blago rečeno nezgodno. I druga stvar, što se vi kad se nađete u takvoj sredini, od vas ne očekuje da ste vi sad došli uistinu tamo nešto i napraviti. I kada se dokaže da to znate i možete, bez obzira na predrasude, ne očekujte ispriku onih koji su vas dočekali na noževe. Žene zaposlene u tekstilnoj industriji su javno demonstrirale 8. ožujka 1857. u Njujorku zbog loših radnih uvjeta i niskih plaća. Nažalost, po tom pitanju nije se puno promijenilo, barem nekada je Hrvatska u pitanju. Ništa bolje vam nije, mislite li da možete više i bolje? Svakako vam je teže doći do poslova koji su poslovi visokog menadžmenta, poslovi na bilo kakvim upravljačkim funkcijama, iako je do njih i dođete svojim znanjem i kompetencijama, uvijek postoje stavovi sredine da to nije tako i s time se nije lako nositi. S druge strane, kad ste do njih i došli, u odnosu na muškarce na istim tim pozicijama, najčešće ste znatno manje plaćene, s čime se isto tako nije lako nositi. Međunarodni dan žena u Hrvatskoj biće obilježen kroz brojne aktivnosti. Od akcije Noćni marš za 8. mart, preko prosvjeda pod nazivom Tražimo siguran i besplatan pobačaj u svim bolnicama, do manifestacije Zazvoni za ravnopravnost spolova. Nažalost, u Osijeku ovaj dan prolazi bez ikakvog obilježavanja, čak i simbolične podjele cvijeća. Našu sugovornicu za kraj smo upitali za poruku ženama koje žele ostvariti karijeru. Ja uvijek volim reći da svaki svoj posao, a i život vodim na način da to mora biti hladne glave, topla srca i čistih ruku. Posvećenost rezultatu i ciljevima će uvijek dovesti do uspjeha, neovisno jeste li muškarac ili žena. Možda će put žene biti nešto teži, možda će biti i nešto nelagodniji, možda će biti uz mnogo manje razumijevanja nego što će imati muškarac. Simbolično, na dan žena 11 predavačica predstavilo je novo izdanje Women in Data Science. Riječ je o konferenciji koja za cilj ima proširiti znanje o najnovijim tehnologijama i istraživanjima vezano za obradu i korištenje podataka u raznim domenama. Iako se sam naziv konferencije referira na nježniji spol, ova konferencija nije namijenjena samo ženama, već publici poput studenata i ljudi iz poslovnog svijeta koji se ovim područjem bave ili se žele baviti. Kada netko spomene IT strategije, podatkovne znanosti i sve slično tomu, na pamet nam padaju stalne promjene i istraživanja koja su neizbježna kako bi bili uskorak ovim domenama. Znaju to najbolje 11 predavačica koje su predstavile sva saznanja o primjeni podatkovnih znanosti u domenama iz kojih i same potječu.
Za onoga ko voli non-stop novo učiti, ko ne voli dosade, to je izuzetno područje. Ne smijete stati, jer ako ste stali, onda morate jako puno toga nadoknaditi, a dok ste to nadoknadili, opet ste puno toga izgubili, tako da vjerojatno non-stop treba učiti, ali oni ljudi koji se s tim bave to vole. Biti developer u današnje doba je izuzetno zanimljivo. Malo je naporno, u smislu stalno morate učiti nešto novo, ali za onoga ko ne voli da mu je dosadno, mislim da je to super. Misija današnje konferencije Women in Data Science je educirati i motivirati stručnjake, ali i sve zainteresirane neovisno o spolu, no pažnju ipak pridodati uspješnim ženama u znanosti. Cilj ove konferencije je zapravo prikazati podatkovnu znanost kao interdisciplinarnu znanost, znači da se ona nalazi i u zdravstvu, znači i u energetici, u medijima, znači da se može koristiti za marketing. I cilj nam je zapravo spojiti sve ljude na jednom mjestu da razmjenjuju svoje ideje. Jer zapravo razmjenjivanjem ideja možemo doći samo do novih poslovnih nekih poznanstava, novih uspjeha i sl. Irena je svoje predavanje posvetila obradi medicinskih snimki. Na kojima mi želimo razviti metode, besplatne metode koje će biti dostupne liječnicama kako bi mogli pomoći bolje dijagnosticirati kardiovaskularne bolesti. Biljana radi u bankarskom sektoru kao programerka IT aplikacija, a predavanje je posvetila upravo tome. Bankarski sustav je zapravo jedna velika baza podataka i sve ono što mi imamo je, znači, u toj bazi, to su podaci. Baratamo s podacima i, kao što sam već rekla, na osnovu toga kreiramo personalizirane usluge, odnosno cilj u budućnosti je zapravo da našim klijentima pružimo što bolju uslugu i na taj način se približimo više građanstvu. Ni roboti nisu izostali na predavanjima, no nažalost nisu bili prisutni među sudionicima konferencije, ali pričalo se o njima kao o ljudima budućnosti koji će biti u različitim sferama djelovanja. Bavimo se proizvodnjom mobilnog autonomnog logističkog robota koji treba obaviti neki zadatak u nekom skladištu, tipa prenijeti paletu sa točke A na točku B. On kada tamo dođe prvo, znači dolazi u neko skladište gdje rade jednostavno ljudi, drugi strojevi, mora biti svjestan svega toga. Znači mora jako dobro razumjeti sve neke prepreke koje ima, stvari koje se nalaze oko njega da bi uopće mogao tu neku paletu, nekakav objekt prepoznat, prenijeti i napraviti neku akciju s njom. Iako ovo nije bila konferencija namijenjena isključivo ženama, sudionici su bili buduće znanstvenice, stručnjakinje i programerke koje će u IT svijetu htjeti činiti razliku i pokazati da mogu. Međunarodni dan žena u Vukovaru je protekao u slavljeničkom tonu. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava obišao je dva vukovarska doma za starije i nemoćne osobe, a u svakom od njih čak 80% korisnika su žene. Ravnopravnost spolova poštuje se i u Vukovarskoj gradskoj upravi. Imaju 5 žena pročelnica upravnih odjela, a od 74 djelatnika njih 40 su žene. Od 110 korisnika doma za starije i nemoćne osobe u Vukovaru, njih 80 su žene. Dame su ovo u najboljim godinama, koje su i svjedoci velike promjene u ulozi žene sada i u prošlosti. Daleko bolja nego nekada, daleko bolja, daleko više žena svuda, na svim mjestima, na pozicijama svuda. I sve rade kao i muškarci, i avijatičari, i mogu sve raditi kao i muškarci. Potvrdio je to i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava kada je svim korisnicama doma uz ruže čestitao Međunarodni dan žena. Jedan znak zahvale za sve ono što su učinile i što čine da bi nam život bio ljepši kako u Vukovaru, tako i općenito. Ravnopravnost spolova poštuje se i u Vukovarskoj gradskoj upravi. Više od polovice žena je na rukovodećim mjestima upravnih odjela, no i općenito u broju djelatnika. 40 žena nam je zaposleno u gradskoj upravi u odnosu na 74 ukupno djelatnika, znači iznad 50%. A jednako tako od 8 upravnih odjela u 5 njih su na čelu žene. Borba za ravnopravnost ženama je donijela više prava, no i daleko više obaveza. Ono što ja mogu reći, biti žena, rukovoditelj ovakve jedne ustanove, to vam znači puno odricanja. Obitelj toga mora biti svjesna i ako nemate podršku obitelji, konkretno supruga, djeca, ako ne razumiju, zaista je teško se baviti ovim poslom. Vrlo često smo mi tu i vikendom, vrlo često smo mi tu i popodne i naveče. Dakle, obitelj, ako za takav posao nema razumijevanja, teško da to sve možemo uskladiti. Žene su i dalje lideri kada je riječ briga o trećoj životnoj dobi, a potvrđuje to zaposleni u domu za starije i nemoćne Magnolija, gdje je tek jedan muški djelatnik. Žene su i ovdje u većini korisničke strukture. 85 korisnika, od toga 62 žene.
Korisnici, čujemo, zadovoljni su, što im sve nudite? Kako kažu, nudimo im sve što žele. Gospođa Jozefina ima 97 godina i na Međunarodni dan žena ima i recept za dugovječnost. Ja sam bila vojni obveznik, jer sam zdravstveni radnik, pa sam pružila pomoć. Tako da imam vojnu mirovinu i to je meni dosta. 97 godina, vaš recept za dug život? Molim? Koji je vaš recept za dug život? Šta bi vam znala reći? Sirotinja, a jad i bijeda. To je bio početak. A poslije je nastalo već. Uglavnom može se. Vukovarski gradonačelnik je svojim sugrađankama dan žena čestitao i u pješačkoj zoni, gdje je svakoj ženi podijelio cvijeće. Savjet za branitelje grada Vukovara zaprimio je donaciju za potrebite obitelji hrvatskih branitelja Vukovara. U prikupljanju humanitarne pomoći sudjelovali su branitelji grada Korčule i općine Vela Luka, gdje je posljednjih godina 300-tinjak vukovarskih mališana besplatno ljetovalo. Predsjednik Savjeta za branitelje Tomislav Josić istaknuo je kako su ovakve akcije nužne, jer je 70.000 branitelja u mirovini, dok njih 400.000 nije adekvatno zbrinuto. Ulje, šećer, brašno, sol. Tek dio su artikala koje su prikupili branitelji općine Vela Luka i grada Korčule za svoje kolege branitelje. Humanitarna akcija još jednom je ujedinila braniteljsku populaciju kako bi svima olakšali tešku hrvatsku svakodnevicu. Ja sam to pokrenuo, počela je osnovna škola i srednja škola, djeca. I to je, ja sam nastojao da svi građani sudjeluju kako tako to. I to je objeručke prihvaćeno, što mi je drago i s ovim putom. I se od srca svima zahvaljiva na ovim darovima. Pomoćemo ljudima koji su u teškoj situaciji, iako svi govore da su svi hrvatski branitelji zbrinuti i da su svi u nekakvim debelim mirovinama, što znamo i sami da nije točno. Znači, možda je nekih 70.000 branitelja zbrinuto sa nekakvim mirovinama, tu je možda 20-25.000 onih koji su poginuli, znači 400 i nešto tisuća ljudi ima koji nisu zbrinuti i koji imaju velikih problema kao i ostali građani ove Hrvatske, prema tome ima i svi su i stariji u ovome trenutku i nas sve sustiže vrijeme i ima jako puno onih kojima je potrebita bilo kakva pomoć. No humanitarna pomoć u higijenskim i kućanskim potrepštinama nije jedini oblik suradnje slavonskih i dalmatinskih branitelja. 5 godina smo odradili djeca iz Vukovara na grad Korčula, općina Lombarda i općina Vela Luka. Znači, djeca, prve godine je bilo 30-ak i nešto djece, svake godine, u iduće 4 godine svake je bilo preko 45 djece sa 5 ili 6 voditelja. Inače, branitelji Korčule i Vela Luke u Vukovar su stigli povodom Dana hrvatskih braniteljica i branitelja Vukovara, koji će podsjetiti na ulogu braniteljske populacije u stvaranju hrvatske države. Akademija za umjetnost i kulturu u Osijeku uskoro bi mogla dobiti novi preddiplomski studij dizajn keramike, za što se već piše nastavni program. No čak ni mnogi studenti akademije danas ne znaju sve razlike između primjerice lončarstva i umjetničke keramike, pa će se u prostorima kiparskih ateljeja likovnog Osijeka idućih tjedan dana održavati prva međunarodna radionica umjetničke keramike, koja je okupila 6 umjetnika i 5 studenata iz Hrvatske i Srbije. Za razliku od lončarstva, integralni dio kojeg je lončarsko kolo, umjetnička keramika nije toliko okrenuta izradi uporabnih predmeta poput posuđa, već kako i sam naziv sugerira, umjetnosti. Upravo će umjetnička keramika idućih dana biti u prvom planu radionice, organizirane na likovnom Osijeku Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku. Trajeće 7 dana. Mislimo da je to optimalno vrijeme za goste i umjetnike i studente na naprave radove. Koristimo glinu majoliku koja se dugo suši, tako da će ovih 7 dana zapravo napraviti radove, jedan mjesec dana se suše radovi, nakon toga se peku i po izboru stavljaju se gore glazura. Prva međunarodna radionica umjetničke keramike okuplja 6 umjetnika i 5 studenata iz Hrvatske i Srbije, a u kiparskom ateljeu na prostoru kampusa potrajat će sve do 15. ožujka. Inače, oni imaju predmet keramiku, naravno oni rade, ali ne rade svi, pa jednostavno dobri je spoj umjetnika, profesora i studenata, jer svi uče zapravo jedni od drugih. Ovo je zapravo jedan prijelaz i za mene jedan, hajmo reći, izazov. Nisam radio još ovoj tehnici sa glinom. Na studiju sam se susreo sa radom u glini, ali zapravo nisam ništa ozbiljnije radio, tako da evo radujem se ovako jednoj radionici gdje ću, nadam se, nešto novo iz toga izaći. Prijavila sam se na ovu radionicu zato što se želim malo iskusiti u drugim medijima.
Znači, inače radim digitalnu umjetnost, a ovo mi jako pomaže malo da se maknem iz te komfortne zone. A upravo bi ova radionica za neke od njih mogla biti polazišna točka i za stjecanje formalnog obrazovanja. S obzirom da keramika je poprilično postala nezastupljena na ovim prostorima, pa je bila ideja to opet pokrenuti. Zapravo ni studenti ni sami ne znaju većinom ono što bi ta keramika trebala biti, da li je to ovčarstvo, šta je umjetnička keramika za razliku od ovčarstva. Istim da razmišljamo, odnosno piše se trenutno, program za dizajn keramike preddiplomski studij na akademiji, pa možda ovo neki dobar uvod za studente. Po završetku prve radionice ovakvoga tipa, a potom i sušenja, pečenja i glazure, nastali umjetnički radovi u Osječkoj će javnosti biti predstavljeni izložbom u galeriji Kazamat. Nogometaši Osijeka će u nedjelju od 15 sati susretnom protiv Lokomotive u Gradskom vrtu nastaviti s borbom za prvoligaške bodove i tražiti izlazak iz krize igre i rezultata. Trener Zekić trebao bi za te susret konačno na raspolaganju imati mađarskog reprezentativca Lasla Kleinheišlera, koji je zaliječio ozljedu, a jedini potvrđeni izostanak je onaj Ezekiela Hentija, koji ima problema s pubičnom kosti. Utakmica protiv Lokomotive bit će jubilarna 150. za trenera Zekića na klupi Osijeka. A na konferenciji za medije održanoj ovog prijepodneva, trener je poslao poruku koja vjerojatno najbolje odgovara ovom trenutku. S pobjedom možemo ostaviti puno negativnih stvari iza nas. Idemo je ostvariti. Zlatko i Sanja hrvatski su reprezentativci. U ranim jutarnjim satima svi članovi njihove udruge za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica iz Vukovara okupili su se kako bi im bili podrška. Pa očekujem dobre rezultate. Da osvojim neku medalju. Veliki uspjeh, već i sudjelovanje na olimpijadi. Da. U kojim disciplinama ćeš se natjecati i kakav si do sada u tome? U bowlingu, to je kuglanje i ide mi super. Ja se možemo nadati onda i medalje? Pa može. Sanja, evo u čemu ćete se vi natjecati? Tenis i kuglana. Kakvi ste u tome? Najbolja sam u tenisu, najbolja u kuglani. Kako je onda rezultate tamo očekujete? Najbolje. Sanja i Zlatko predstavljaće Hrvatsku na ljetnim specijalnim olimpijskim igrama koje će se održati u Abu Dhabiju i Dubaju. Pripremali smo se posljednjih nešto više od godinu dana, smo se učestalo pripremali, možemo reći svakodnevno. Ovo je specijalna svjetska olimpijada, znači za cijeli svijet. Očekujemo, nadamo se, odlične rezultate. Oni su spremni, ali sad naravno puno je tu zemalja, puno natjecatelja, radi se o 157 zemalja koji se natječu u 28 sportova, tako da očekujemo, nadamo se, odlične rezultate. Stjepan se za ispraćaj svojih prijatelja na daleki put posebno spremio. Želim Marijanu i Zlatku i Sanu neka osvoje prvo mjesto i Tomislavu, Ineski i Dijani, Sani, Zvokiju i sve pohvalim. Udruga za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica već drugu godinu provodi program Možemo i mi, cilj kojeg je provođenje sportskih aktivnosti za osobe s intelektualnim oštećenjima, njihova socijalizacija i bolja integracija u zajednicu kroz sportske aktivnosti. Dakle, kroz ta natjecanja prikupljaju se bodovi, zbog kojih bodova, dakle, najbolje udruge, najbolji kandidati dobiju priliku sudjelovanja na međunarodnim natjecanjima. Zbog dobrih sportskih rezultata, ali i zbog ponašanja korisnika koje je u ovoj populaciji doista bitno, naši korisnici su odabrani da predstavljaju reprezentaciju Republike Hrvatske, dakle specijalne olimpijade Hrvatske na ovim ljetnim igrama. I vukovarski gradonačelnik Ivan Penava zaželio uspjeh vukovarskim olimpijcima kojima je darovao i simbole grada Vukovara i Republike Hrvatske. Zahvaljujući pozivu predsjednice udruge Golubica, gospođe Ivane Azanić, smo ovo jutro se okupili ovdje u Kolodvorskoj ulici kako bi ispratili ekipu i moram reći reprezentaciju u ovom slučaju Republike Hrvatske koja je ošla na ljetne sportske igre specijalne olimpijade u Dubaji. Došli smo vamo poželjeti im zapravo puno sportskog uspjeha, dobar provod i da nam se vrate sa, naravno, ukoliko uspiju doći do odličja, ali svakako sa lijepim uspomenama sa tog natjecanja. Svjetske ljetne igre specijalne olimpijade održavaju se u Abu Dhabiju od 8. do 22. ožujka, a Sanja i Zlatko branit će boje svoga Vukovara i svoje Hrvatske.
prvog dana vikenda očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme. Mjestimice će biti slabe kiše, a moguće i poneki pljusak s grmljavinom, većinom u prvom dijelu dana. Popodne se oborine očekuju uglavnom u Dalmaciji. U ostatku zemlje bit će ljepše i sunčanije nego tijekom prije podneva. U kopnenoj će Hrvatskoj biti slabog do umjerenog jugozapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti između 3 u sjeverozapadnim i 9 u istočnim predjelima, a u najtoplijem dijelu dana očekuje se između 13 i 18 Celzijevih. Pratili ste Dnevnik. Lijep pozdrav i ugodan vikend.